Voditeljica Hrvatske EPP-HDZ delegacije Dubravka Šuica zajedno s hrvatskim zastupnicima u Europskom parlamentu susrela se u Uredu za informiranje EPP-a u Zagrebu s predsjednikom Europskog parlamenta Antonijom Tajanijem, koji je boravio u službenom posjetu Republici Hrvatskoj. Tijekom posjeta predsjednik EPP-a Antonio Tajani susreo se i s predsjednicom Republike Hrvatske Kolindom Grabar-Kitarović, predsjednikom vlade Andrejem Plenkovićem i predsjednikom Hrvatskog sabora Gordanom Jandrokovićem. U sjedištu Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti Tajani je održao predavanje o budućnosti Europe, a na sastanku u zgradi vlade s premijerom Plenkovićem, zastupnicom Dubravkom Šuicom te ostalim uzvanicima razgovarao je o aktualnim pitanjima i izazovima s kojima se susreće Europska unija. Nakon sastanka Tajani je naglasio da će poduprijeti što skori ulazak Hrvatske u šengenski sustav, što bi bio iznimno važan korak za Hrvatsku, posebice za daljnji razvitak njezinog turizma.